Gore, a mislili smo da gore ne može biti, upozorava Kraljičak. Da su nas slušali, danas ne bismo imali toliko problema. Predlagali smo kako riješiti problem legalizacije poljoprivrednih objekata, a donijeli su potpuno neprihvatljive odluke. Za svaku šupu od 3000 četvornih metara slavonski seljak mora platiti 120.000 kuna, a netko tko ima vilu od 3000 kvadrata 100 metara od mora svega 28.000, naveo je primjer Kraljičak. Je tu pravda? Jesu tu zakoni koji će pomoći našim proizvođačima da sutra mogu ispoštivati direktive, kriterije i mjerila Europske unije, da sutra mogu biti korisnici potpora iz Europske unije. Poljoprivreda život znači Slavoniji i Baranji. Nema ljepšeg i bogatijeg kraja, mladi su nam primorani na odlazak trbuhom za kruhom. Nije problem u ljudima, već u promašenim politikama, upozorio je Kraljičak. Imamo 17% udjela poljoprivrednog stanovništva, a sve iznad 5% smatra se nerazvijenim zemljama, rekao je. Ako se bude provela ovakva odluka da smanjimo sa 190.000 na 20 ili 30.000 korisnika u poljoprivredi, upravo iz tih razloga ministar i ne želi definirati što su to aktivni ili osposobljeni proizvođači. Vrlo lako statistički će Hrvatska izgubiti 170.000 korisnika potpora i poljoprivrednika. Na taj način ćemo statistički pasti ispod 5% i postati razvijena zemlja. Vidjeli smo kako su ga sudjelili statističke regije, kako smo preko noći postali 100% razvijeni. Nemojmo to dozvoliti. Mi se moramo udružiti, moramo prezentirati se, svoje ideje staviti na papir i napraviti naš program. Vrlo brzo dolaze izbori i vrlo brzo će HDSSB preuzeti odgovornost za cijelu Baranju, za cijelu Slavoniju, ali ne tako daleko i za cijelu Republiku Hrvatsku. HDSSB je jedina alternativa vladajućem SDP-u koji se pokazao jednakim HDZ-u, poručio je predsjednik glavnog odbora HDSSB-a Dinko Burić. Najavili su promjene i bolje sutra za Slavoniju i Baranju, a 40% svih nužnih rezanja troškova u Hrvatskoj bacili su na teret poljoprivrede i Slavonije i Baranje, upozorio je, rekavši kako se HDSSB s time neće pomiriti. HDSSB je stranka svakog Slavonca, Baranca i zapadnog Srijemca i jednako je vrijedan i onaj najsiromašniji danas i onaj koji nema za cipele i onaj koji nevin leži u mostarskom zatvoru, a čiji povratak željno iščekujemo, da promijeni stanje ne samo u Slavoniji i Baranji, nego da pokrene promjenu nabolje stanja u cijeloj Republici Hrvatskoj. To će se, drage moje Baranke i Baranci, dogoditi. Jer ovo što mi radimo ima smisla. Samo zajedno možemo promijeniti stvari i napraviti nešto bolje za svoje, zaključuje Burić. Za predsjednika ogranka HDSSB-a Baranjskog Petrovog sela izabran je Radovan Bilić.